Na obali mora ležao je veliki, snažan kamen. Bio je ponosan na svoju čvrstoću i vjerovao da ga ništa ne može promijeniti. Svakog dana valovi su dolazili i udarali o njega, ali kamen je ostajao nepomičan. Samo gubite vrijeme, govorio je valovima. Ja sam previše snažan da biste me promijenili. Valovi su se samo smiješili i nastavljali dolaziti strpljivo i uporno. Godine su prolazile, a kamen, koji se nekoć ponosio svojom snagom, počeo je primjećivati promjene. Njegove oštre ivice postale su glatke, a njegovo tijelo mekše. Jednog dana osjetio je kako ga valovi pomiču. Prvi put u životu. Prestao je pružati otpor i prepustio se moru. Sada nije više bio samo kamen na obali, već šljunak koji su valovi nosili, povezujući ga s novim obalama i novim svjetovima. Shvaćam sada, rekao je valovima. Snaga nije u tome da se ne mijenjaš, već u tome da se prilagodiš i naučiš ploviti s tokom života. Poruka. Prava snaga nije u otporu promjenama, već u sposobnosti da ih prihvatimo i rastemo kroz njih. Ponekad nas život oblikuje na načine koje ne razumijemo odmah, ali svaka promjena nosi priliku za novi početak.